Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jadi bjeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u našu današnju emisiju Mladi u centru. Moje ime je Darija Desović i danas se družimo s našim Markom Mikšićem, studentom i filmašem, članom udruga Izvan Fokusa, Carpe Diem, Kinoklub Karlovac. Marko, danas nećemo pričati o tvojim brojnim aktivnostima u udrugama, već ćemo razgovarati s tobom kao predstavnikom Savjeta mladih Karlovačke županije. Eto, dobrodošao u našu emisiju. Hvala lijepa, pozdrav svim slušateljima. Marko, u našim emisijama do sada smo već ugostili neke tvoje kolege iz Savjeta mladih grada Karlovca, pa možda na početku da razjasnimo koje su te razlike između županijskog i gradskog savjeta za mlade. Pa dakle, savjeti mladih, u ovom slučaju grada Karlovca i Karlovačke županije, i svi ostali savjeti u Republici Hrvatskoj djeluju prema istom zakonu o savjetima mladih. Prema tome, dakle, njihov djelokrug zacrtan tim zakonom i zapravo se i ne razlikuje. Ono u čemu se razlikuje, to je eventualno broj članova unutar pojedinog savjeta koji je zakonom definiran o veličini jedinice lokalne samouprave. Dakle, razlika je u tome još što ova dva savjeta, kao što im samo ime govori, djeluju u različitim jedinicama lokalne samouprave. Dakle, ovdje govorimo o gradu Karlovcu i Karlovačkoj županiji. Jasno je da je djelovanje savjeta mladih u jedinicama lokalne samouprave koje su manje i zauzimaju manje područje, donekle jednostavnije, za razliku od recimo našeg savjeta i ostalih županijskih savjeta u Republici Hrvatskoj koji obuhvaćaju jedan veći teren i onda je tu već malo teže zadobiti dojam o tome kako je mladima, što mladima treba i na neki način je malo izazovnije djelovati. Marko, kada govorimo o nekakvom djelokrugu rada županijskih savjeta, evo kako bi to možda najbolje sažao našim slušateljima, pa evo ga i meni ovdje u studiju, čime se točno bavi Županijski savjet mladih kao jedno predstavničko tijelo mladih? Dakle, Županijski savjet mladih bavi se istim stvarima kojima se bavi i recimo gradski ili neki općinski savjet. Njihovo djelovanje je definirano, kao što sam već ranije spomenuo, zakonom o savjetima mladih. Savjeti mladih prema tom zakonu osnivaju se kao savjetodavna tijela jedinica lokalne i područne samouprave koje promiču, zagovaraju prava, potrebe i interese mladih na lokalnoj, odnosno područnoj razini. Konkretnije i jednostavnije to zapravo znači da mi kao članovi savjeta mladih služimo kao neki komunikacijski kanal između općenito mladih i donositelja odluka. Pored toga mi kao županijski savjeti, tako ostali županijski savjeti, trudimo se aktivirati i povezati i na neki način umrežiti savjete koji se nalaze na našem području, odnosno gradske i općinske savjete. Marko, ja ovoga moram primijetiti jednu stvar, a to je da se možda često ovako u nekakvim neformalnim krugovima između mladih takva tijela recimo ne percipiraju dovoljno ozbiljno. Je li to zbog toga što možda nemaju dovoljno aktivnosti ili nisu dovoljno vidljivi mladima ili mladi nisu dovoljno zainteresirani, kako bi ti prokomentirao i trudite li se vi možda pojačati tu vidljivost upravo među vašom ciljnom skupinom, dakle mladima, kako bi naravno rezultat vašeg rada bio što bolji? Pa dakle, savjeti mladih po mom mišljenju nisu u onoj mjeri prepoznati kao što bi trebali biti prepoznati, pogotovo među skupinom koju nazivamo mladi. Što se tiče same vidljivosti savjeta, mogu reći za županijski, a mogu i za gradski u grada Karlovca, zato što sam dosta bio uključen i u njihov rad, mogu reći da se zaista trudimo različitim aktivnostima, promocijama, pojavljivanjem u medijima, zapravo objasniti ljudima čime se bavimo, što radimo, te na taj način biti vidljiviji i nekako približiti se javnosti općenito, pa tako i mladima. Evo ga u tom kontekstu, Marko, znači pojačavanja vidljivosti i približavanja vašoj ciljnoj skupini, vi ste nedavno imali i različite aktivnosti, pa evo ga, možeš li nam objasniti čime ste se recentno bavili i ko je zapravo bio cilj tih aktivnosti? Savjet mladih Karlovačke županije, pored redovitih sjednica koji je osnovni alat djelovanja Savjeta mladih,
Dakle, naši članovi sudjelovali su na brojnim edukacijama, radionicama i konferencijama u Hrvatskoj, ali i u inozemstvu. Ali od naših važnijih aktivnosti ove godine izdvojio bih dvije stvari. Prva aktivnost je bila predsjedavanje koordinacijom županijskih savjeta mladih i svakako moram izdvojiti nacionalnu konferenciju Savjeta mladih Republike Hrvatske koju smo organizirali zajedno u suradnji sa gradskim savjetom i udrugom gradova. Evo ga Marko, možda da još naš prvi blok zaključimo s time da nam još malo predstavi županijski savjet, dakle koliko broj članova, kako se članovi biraju, kako zapravo izgleda vaš rad. Dakle, Savjet mladih Karlovačke županije ukupno broji 10 članova i njihove zamjenike. Ovo je četvrti saziv županijskog savjeta, a njegova predsjednica u prošlom, ali i u ovom mandatu je Adrijana Dimić. Naš mandat kao članova Savjeta mladih traje 3 godine, a naš je započeo, znači ovog četvrtog saziva, 2015. godine, što otprilike znači da se mi nalazimo na pola našeg mandata. Članovi Savjeta mladih biraju se u gradskom vijeću, odnosno županijskoj skupštini. Između vaših aktivnosti, dvije koje su zapravo bile recentne i možda i najveće su koordinacija županijskih savjeta, isto tako konferencija, dakle savjeta mladih na razini cijele Republike Hrvatske. Pa evo zanima me što je uključivala jedna aktivnost, što druga i zašto ste to radili? Dakle, koordinacija županijskih savjeta mladih, tijelo je koje okuplja sve županijske savjete u Hrvatskoj i to je tijelo koje nastoji uskladiti djelovanje županijskih savjeta na razini države, a ujedno služi kao baza za izmjenu informacija. Koordinacijom predsjeda drugi savjet svakih 6 mjeseci, a u prvoj polovici ove godine upravo smo mi predsjedavali konferencijom. Za vrijeme našeg predsjedavanja fokus je bio usmjeren na međunarodnu suradnju koordinacije u smislu traženja novih organizacija, inicijativa, radionica, seminara te edukacija za naše članove i članice. Isto tako, Marko, htjela bih da se malo zadržimo na konferenciji, s obzirom da je konferencija, kao što smo već spomenuli, okupila zapravo savjete i opće i gradske i županijske na razini cijele Republike Hrvatske, pa evo ga, koji su znači bili glavni ciljevi jednog tako velikog događanja? Nacionalna konferencija Savjeta mladih Republike Hrvatske za cilj ima jačanje uloga Savjeta mladih u procesima donošenja odluka te kreiranju lokalnih politika za mlade. Ona je, kao što si i sama spomenula, namijenjena općinskim, gradskim i županijskim savjetima mladih, dakle imamo cijeli presjek. A ove godine konferencija je okupila ukupno 44 savjeta iz cijele Hrvatske sa ukupno 100 sudionika, što je za nas dosta velik broj. Marko, reci mi, je li takva konferencija možda prva konferencija koja je do sada organizirana ili je možda već bilo takvih pokušaja i ranije? Ovakva konferencija organizirala se i ranije, ali je nije bilo sada već 2 godine i mi smo zajedno sa našim kolegama iz Gradskog savjeta i Udruge gradova odlučili ponovno pokrenuti ovu priču zato što smatramo da je takva konferencija vrlo važna za uključivanje i suradnju Savjeta mladih na području Republike Hrvatske. I sasvim sam sigurna razmjenu ideja i primjera zapravo dobre prakse. Vjerujem da je bilo također jako konstruktivno vidjeti kako ostali savjeti funkcioniraju, koji su možda njihovi problemi, slabe točke, pa da se malo usporedi ovoga stvar na razini ovoga cijele Hrvatske. Tako je. Dakle, osim neformalnog druženja kroz koju smo razmjenjivali takve informacije, imali smo vrlo bogat program koji smo za naše sudionike organizirali na način kroz radionice, razne predavanja i pokazivanja primjera dobre prakse. Tako, između ostalog, istaknuo bih da nas je podržalo Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku na čelu s ministricom Nadom Murganić, a značajno je to što je ministarstvo samo, dakle, aktivno sudjelovalo u radionicama na samoj konferenciji. Važno je spomenuti i međunarodni kontekst konferencije. Sad ću vam reći da kao rezultat suradnje sa francuskim veleposlanstvom na konferenciji su sudjelovali predstavnici Nacionalne udruge mladih i djece Republike Francuske te su s našim sudionicima podijelili svoje iskustvo u radu. Druga pak važna međunarodna suradnja ostvarena je s Institutom politika za mlade iz Slovenije. Njihovi predstavnici pak predstavili su svoj certifikat Grad za mlade, nešto nalik certifikatu Grad prijatelj djece, kao što to imamo u Hrvatskoj. A nakon njihovog predstavljanja sudionici su u grupnom radu sa našim moderatorima iznijeli različite prijedloge oko dodjeljivanja takvog certifikata i u Hrvatskoj.
A možemo li kada očekivati postojanje takvog certifikata u Hrvatskoj? Je li bilo riječi o tome? Tako je, mislim, ideja je sama krenula, sada kada će se realizirati i kako će se to zavrtiti, to ćemo vidjeti, ali svakako ćemo svi koji su sudjelovali na konferenciji i dalje aktivno zagovarati postojanje takvog certifikata. Marko, jedna od vrlo bitnih aktivnosti koju još evo ga nismo do sada dotaknuli je također i znači program za mlade, ali na razini Karlovačke županije. Kao što znamo i već smo u našim emisijama ugostili zapravo puno dionika koji su se bavili gradskim programom za mlade, je li zapravo ideja za županijski program se nekako oslanja na postojanje ove gradske strategije? Dakle, prije svega, lokalni programi za mlade ključni su dokument prema kome se kreiraju lokalne politike za mlade. Dakle, to je strategija s kojom se definiraju ciljevi, mjere i zadaci kojima se namjerava poboljšati položaj mladih u nekoj lokalnoj zajednici, u ovom slučaju u županiji. Mi u Savjetu mladih Karlovačke županije već dugo ukazujemo na potrebu takvog programa i ove godine Karlovačka županija na čelu s našim županom Ivanom Vučićem je prepoznala potrebu mladih te u partnerstvu s udrugom Carpe Diem napisala projekt za izradu programa za mlade Karlovačke županije i prijavila ga tada Ministarstvu socijalne politike i mladih. Naš projekt prihvaćen je od strane ministarstva krajem prošle godine, te nam je odobreno ukupno 55.399 kuna za izradu programa. Pitala si me da li se ovaj program oslanja na gradski. Naravno da svaki program lokalni na nižoj razini koji je već ranije bio napravljen služi i pomaže u izradi ovog većeg, šireg programa na razini županije, te ćemo naravno svakako uključiti sve važne dionike u njegovu izradu. Sam projekt izrade lokalnog programa sastoji se od istraživanja koje će nam zapravo reći što je potrebno mladima na području županije. Županija je velika, veća od grada ili neke općine, te je vrlo teško bez kvalitetnog istraživanja doći do podataka i realnih potreba mladih. Nakon samog istraživanja napravit ćemo tematske cjeline programa koje će biti u skladu s nacionalnim programom za mlade te europskom strategijom Europa 2020 s naglaskom na područje za mlade. Također ćemo napraviti radionice po tematskim cjelinama, a u nju će biti uključeni svi važni dionici, dakle mladi, osobe koje rade s mladima te predstavnici organizacija mladih i za mlade. Oni će na tim radionicama definirati ciljeve, mjere i aktivnosti koje će se kasnije utkati u program za mlade Karlovačke županije. Marko, kao što smo već i napomenuli u našem neformalnom razgovoru, taj će proces trajati neko određeno vrijeme, rekli smo otprilike oko godinu dana, što je vrijeme koje je potrebno da se zapravo sve te etape pokriju od dakle, samog istraživanja pa do naravno donošenja županijskog programa. Međutim, evo ga da se malo maknemo s te teme, zanima me još koje su vaše aktivnosti koje bi možda posebno izdvojio kojima ste se bavili. Dakle, u našem programu rada za 2017. godinu imamo ukupno 12 točaka, od kojih je najvažnija ranije spomenuta program za mlade Karlovačke županije, ali od naših ostalih aktivnosti htio bih izdvojiti još jednu. U 2017. godini planiramo skrenuti više pažnje na savjete mladih na području Karlovačke županije. Želimo naše sjednice, koje se redovito održavaju u Karlovcu, odnosno do sada su se održavale u Karlovcu, malo premjestiti u druge gradove i općine u Karlovačkoj županiji. S ciljem, naravno, održavanje zajedničkih sjednica s lokalnim savjetima, ali i predstavnicima organizacije mladih i za mlade. Ovu aktivnost odlučili smo provoditi u godini kada će biti napravljen program za mlade Karlovačke županije, te na taj način želimo promovirati naš rad, našeg savjeta, ali i upoznati lokalne savjete sa važnošću programa koji će se donijeti. Marko, time smo zapravo došli do našeg posljednjeg pitanja u današnjoj emisiji, a to je da nam malo objasniš kako izgleda ta suradnja između savjeta i same županije, s obzirom da zapravo županija jest osnivač ovoga savjeta mladih. Naravno, kao i svaki odnos uvijek može biti bolji ili lošiji. Mi imamo tu sreću da možemo reći da je naš odnos dobar. Dakle, Karlovačka županija prepoznaje inicijative Savjeta mladih, stoga sada evo i koristim priliku da se na tome zahvalim županu i njegovim suradnicima, te naravno cijeloj stručnoj službi. Tu je naravno i tajnica Savjeta mladih, gospođa Irena Božićević, koja nam uvijek pomaže kada naiđemo na poteškoće. Vjerujem da ćemo sa županijom imati lijep odnos i u narednom razdoblju kada ćemo aktivnije raditi, znači zajedno raditi na samoj izradi programa za mlade.
Marko, puno ti hvala na gostovanju. Naravno, želimo vam puno uspjeha u cijelom procesu, u svim vašim aktivnostima. Ja se nadam da se družimo još nekoj od nadolazećih emisija. Hvala vam lijepo na pozivu i radujemo se sljedećim gostovanjima. Dragi naši slušatelji, bila ovo još jedna emisija, a mi vam naravno donosimo nove teme i nove goste već iduće nedjelje. Mladi u centru i Trend Radio.